Dopustite da vam ispričam priču o liku iz popularne serije Rick and Morty koji se zove Golden Fold. Golden Fold je jedan od likova koji se pojavljuje u seriji kao profesor matematike u srednjoj školi koji pohađa Morty. On je tipičan srednjoškolski nastavnik, ne baš previše zainteresovan za posao i često se suočava sa frustracijama i problemama u svom životu. Na prvi pogled Golden Fold može izgledati kao običan i nezanimljiv lik, ali ima jedan poseban element koji se ističe, svoju vrstu duboku podsvest. U jednoj epizodi Rick koristi poseban uređaj kako bi istražio snove Golden Folda. U tim snovima otkriva da se Golden Fold ima tajnu fantaziju romantici sa školskom bibliotekarkom gospođom Pancakes. Njegovi snovi su poput alternativnog svijeta u kojem je on uspješan, siguran i sretan. Golden Fold izgleda samouvereno, harizmatično i ostvaruje svoje najdublje želje. No kako priča odmiče, otkriva se da Golden Fold ima nisko samopouzdanje, osjeća se nesigurno u stvarnom životu. Kroz ovu priču Golden Fold predstavlja univerzalnu temu unutrašnjih sukoba i snova koje imamo, ali ponekad ne uspavamo ostvariti. On se suočava s dilemom između svog svakodnevnog života i snova koji mu donosi sreću. To ga čini vrlo ljudskim likom s kojim se mnogi mogu poistovetiti. Iako je Golden Fold sporedni lik u seriji Rick and Morty, njegova priča pruža dublju uvid u kompleksnost ljudske prirode, pokazuje nam da svaka osoba ima svoje tajne, snove i unutrašnje sukobe s kojima se suočava. To nas podsjeća da je svako od nas jedinstven i ima svoju priču koju zaslužuje pažnju. Golden Fold je zanimljiv lik koji nas podsjeća na razmišljanje o vlastitim unutrašnjim borbama i snovima. On nas podsjeća da je važno biti svjestan svojih želja i nastojati ih ostvariti, čak i ako to zahtjeva hrabrost i promjenu u stvarnom svijetu. Na kraju Golden Fold nas uči da je važno pronaći ravnotežu između stvarnosti i snova, da je put prema sreći često prožet izazovima i neizvjesnošću.